Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Njegovi su ga skrbnici okruživali velikom pažnjom i ljubavlju, no liječnik mu je ubrzo dijagnosticirao upalu pluća. Tada uobičajena terapija uključivala je puštanje krvi. Čak 10 puta liječnički je nožić zarezao njegovo slabašno tijelo, zbog čega je doslovno iskrvario. Dominik je preminuo 9. ožujka 1857. godine u 15. godini života s riječima: "Kako lijepe stvari vidim." Ugledavši majku u suzama, pokušao ju je utješiti. "Mama, nemoj plakati, ja idem u raj." Don Bosco je te večeri obavijestio dječake o Dominikovoj smrti riječima: "Večeras je jedan anđeo manje na zemlji i jedan više na nebu." Bio je duboko uvjeren da će Dominik, poput svete Alojzija, jednog dana biti proglašen svetim. Dominik Savio pokopan je 11. ožujka na groblju u Mondoniju.